Ovo mesto nije slučajno napušteno. Nalazimo se na području gdje su se nekada nalazile stare vodenice, vodenice u koje su ljudi dolazili da milju brašno, često kasno u noć. U neposrednoj blizini nalazi se i željeznički tunel, tunel koji je nekada bio u upotrebi, ali danas potpuno zatvoren. Ovuda više ne prolaze vozovi, ne prolaze ni ljudi, ni danju, a kamoli noću. Ipak, još u prošlosti, ljudi koji su dolazili do vodenica počeli su da primećuju neobične pojave. Dok su čekali da se brašno samelje, govorili su da su čuli čudne zvukove, lupanje na vratima vodenica i korake oko njih. Ali ono što ih je najviše plašilo bilo je to što su se zvuci i krici čuli iz pravca tunela. Prema svedočenjima meštana iz zatvorenog tunela su noću čuli jauci, dozivanja i glasovi koji niko nije mogao da objasni. Neki su tvrdili da su u mraku tunela vidjeli nešto, siluetu, pokret, nešto što im je, kako su govorili, zaledilo krv u žilama. Nakon toga ljudi su prestali da dolaze, tunel je zatvoren i napušten, a vodenice ostale su prazne do današnjeg dana. Danas, decenijama kasnije, ovo mjesto i dalje važe za jedno od najjezivijih u ovom kraju. Lokalni stanovnici ga izbjegavaju i ne žele da govore o onome što se ovdje dešavalo. Večeras ja ulazim ovdje na mjesto gdje ne prolazi ni vozovi ni ljudi. Ako se zvuci ponovo jave iz tunela, čućete ih zajedno sa mnom. Da li je ovo istina ili samo priča, vidjet ćemo večeras.